Poštovani gledatelji, dobroveče vam. Dobrodošli u nove minute emisije Aktualno, gdje ćemo čas pričati o gradu Imotskom. Naime, s nama je ovdje predstavnik oporbe liste Ivice Kukavice, upravo taj gradski vijećnik, nositelj te liste, gospodin Ivica Kukavica. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, pozdrav vama, svim gledateljima TV Jadran, kao svim mojim Imoćanima i Imoćankama. Naime, Imoćani su onako uvijek se hvale kako su oni dobri građani, kako su žive u prekrasnom gradu, ali vidim da vi imate listu koja je oporba. Znakovito, gospodin Kukavica, dvije liste, oporba, nikad do sad nije bila ta priča, uvijek su bile stranka oporbe jedna drugome. Vi sad dobro držite taj promišljaj, razmišljaj. Pa evo, tu možemo početi pričati o nekakvim početcima političkog angažmana moga. Na jedan način mi smo odredili ljudi koji su išli s menom da idemo u lokalne izbore. Znači, mi nemamo velika političkog iskustva, ja prvi nemam. Jednostavno, vidjeli smo da neke stvari ne valjaju u gradu Imotskome, da jednostavno propada grad iz dana u dan. Mi kroz priče, razgovore sa puno uglednih ljudi, različitih profila, različitih struktura, došli smo na ideju da se napravimo nekakve izbore, dolazi izbor da napravimo listu i idemo u izbore. I na jedan način smo se tako i organizirali. A zašto ne stranački? Pa evo, imamo tu negativni iskustava. Te političke stranke manje više sve su organizacije, po meni, još uvijek koje se bave isključivo sa sobom. Naravno, ko želi postići uspjeh današnje vrijeme mora biti član neke stranke. Ali mi se bavimo lokalnom temama, lokalnom politikom, zato smo mi lokalna nezavisna lista. Naime, svi znamo da smo itekako željeli tu državu, ali sad smo pokazali da je opet bitna ta partijska knjižica. Vi ste naime bivši pripadnik 4. brigade, bili ste spremni za obraniti tu domovinu. Zašto sad politika? Što vam se sad to dogodilo? Zašto ste razočarani? Imate mirovinu, riješeni ste, situirani ste. Pa evo, upravo to ste definirali jasno. Ja sam bivši pripadnik 3. Imotske bojne, što s ponosom naglašavam, 4. gardijske brigade, elitne postrojbe, mi svi znamo šta je 4. gardijska brigada. Umirovljeni sam bojnik, 3 puta sam ranjen, 50% ratni vojni invalid, diplomirao sam na kineziološkom fakultetu, oženjen otac 3 djece. Vratio sam se nakon umirovljenja živiti u Imotski. Evo, sada to temeljno pitanje zašto. Jednostavno, neko ko je išao kao ja, a i vjerujem velika većina mojih kolega u rat beskompromisno, željeli smo i sanjali smo nekakvu državu Hrvatsku sa visokim standardima, idealima, nekim vrijednostima. Na jedan način to se nije dogodilo. Evo, i sve dana od dan svjedočimo puno tih loših stvari, što se događa i to je jedan ukidač koji je bar kod mene bio, koji je odlučio da idemo, pošto sam legalista, idemo pokušati nešto promijeniti, ali na koji je bolji način nego kroz politiku, kroz mehanizme političke. Jer pravila igre se tu znaju. Ako želite nešto promijeniti, morate ući u tu utakmicu i biti igrač koji će nešto mijenjati. Gospodin Kukavica, sad nešto više od 2,5 godine ste tu praktički participirate vlast, tu ste u gradskom vijeću grada Imotskog. Je li to što ste očekivali od politike ili možda je to sasvim neka druga priča ili ste možda čak razočarani sa tim što vas je dočekalo kad ste došli na sjednice gradskog vijeća? Pa nije to to. Moram priznati, evo, sjednice gradskog vijeća grada Imotskoga su u prvom redu, što ja ne volim i vijećnici s moje liste, one su zatvorene za javnost. Znači, zašto mi tražimo da se one snimaju, da se prezentiraju i vijećnici vladajući to ne dozvoljavaju. Znači, niti jedan put mi nismo imali mogućnost da se one snimaju, lokalni mediji, radio Imotski ili bilo ko drugi da snimi, pa da na način prezentira i dade sažetak od toga što se događa i o čemu se priča na toj sjednici. I, nažalost, tu se donose odluke koje su vrlo bitne i značajne. I često te odluke nisu prezentirane na onaj način koji bi trebale sutradan u medijima ili kroz priče, zato što se nema uvida u taj dio. A ono što se ne kaže i što se ljudi nemaju uvida, ne znaju šta se događa. Tako da mislim, nažalost, da Imotski poprilično jednoj i medijskoj blokadi, osim ovoga dijela što pričamo o ekonomskoj i političkoj blokadi, mislim jednoj velikoj medijskoj blokadi i da puno loših stvari se tu na jedan način događa, a da to javnost nije pravovremeno ili pravovaljano upoznate. Kada mi kažemo, naime, u gradskom vijeću je 17 vijećnika, od toga je 12 liste HDZ-a, HSP-a i HČSP-a. Znači, oni su kompletno u vladovini. Svaki projekt može proći sa dizanjem njihove ruku. Vi praktički ste oporba, onako što bi se reklo u sjeni, nemate baš previše moći, osim što nešto zahtijevate. Vaša su 4 vijećnika sa liste birača Ivice Kukavice i jedan sa liste birača Martina Lončara. Kako vi kao oporbenjaci uopće tražite, zahtijevate, ili vas se čuju uopće na gradskom vijeću?
Pa evo, to je jedan veliki problem. Znači, na sjednicama gradskog vijeća mi smo velika manjina. Ono što je problem prema zakonu o statutu grada Imotskoga i prema zakonu po kojem mi funkcioniramo, mi nemamo jednu trećinu. Znači, nemamo jednu trećinu potrebnih vijećnika da bi mi mogli na jedan način diktirati bilo kakav dio, postavljati pitanja prije sjednice gradskog vijeća. Znači, mi smo na sjednicama gradskog vijeća dovedeni pri gotov čin. Ja mogu reći, mi kao oporba, moja lista je od prvog dana prava uprava. Kako se to dogodilo? Kako smo organizirali, moram malo vratiti se u prošlost za izbore. Moja lista je dobila negdje oko 1200 glasova. Lista mladih, lista Mi za im, ona je dobila negdje oko 600 glasova i to je jedan vijećnik. Ono što je se nama dogodilo u Imotskom kao oporbi, mi smo se raspršili u gradovima za razliku od vladajuće koalicije koja je po Dontovoj metodi dobila još 3 vijećnika. Znači, lista koja je išla HSS-a, falila je nešto glasova, to su glasovi koji su isto bili protiv vladajuće politike. Lista SDP-a, HNS-a isto i HSLS-a nije uspjela ući u vijeće. Znači, imali smo listu HDSSD-a, to je se raspršilo na jedan način i mi smo tu u deficitu. Ono što je ovdje, znači, važno napomenuti, mi ovdje u vijeću apsolutno smo dovedeni da možemo pričati na sjednicama gradskog vijeća Imotskome 5 minuta, što smo jedan put stvarno napravili sjednicu koja je trajala samo 10 minuta, do jedne sjednice koja je trajala do, mislim, blizu 1 sat poslije ponoći. Jer jednostavno nismo i želili pustiti da izađu i bio je proračun u pitanju, postavili smo mali milijun pitanja. Ali na kraju sve se svodi na isto. Znači, vladajući vijećnici koji ne sudjeluju, moram to isto reći, aktivno u toj sjednici, aktivan jedino gradonačelnik i još možda dva vijećnika. Kažete da oni samo dođu i dignu ruku? Samo dođu i dignu ruku, velika većina, čast iznimkama koji brane postojeće, mislim, neke odluke koje su meni i mislim isto tako i kolegi vijećniku iz liste nelogične, ali mogu reći da smo tu na jedan način mi, oni koji, moja lista koja i drži u šahu i koja ne dozvoljava da baš, ajmo reći, mirno i prođe sjednica. Oni će izglasati sigurno sve odluke koje su po meni štetne za grad Imotski, to vidimo po rezultatima, ali ne damo im disa sigurno sjednicom gradskog vijeća. Iz nekih političkih kolara smo doznali, naime, kad ste se kandidirali za gradonačelnika, vi ste isto bili uz gospodina Antu Đuzele, tako, još uvijek aktualnog gradonačelnika, Antu Đuzele, tako on je. Vi ste imali dosta onako uspjeh, imali ste dosta podrške, ali neki HDZ-ovci su dobili po rukama, dobili su packe iz tog razloga što su vas podržavali. Svi ste desni, u čemu je problem? Svi želite najbolje Imotskome. Pa evo, to je problem koji možemo već uputiti županijskoj organizaciji HDZ-a. Inače, ovdje to, ako vidite liste koje se javljaju mahom, svi smo mi ovdje, nekako mogu reći dološki slično, ovdje dosta kompatibilno stanovništvo u županiji našoj i ovoj izbornoj jedinici. Lijevi međutim, baš i nema, tako moramo to priznati. Lijevica, evo, recimo da je možda u defanzivi ovoj izbornoj jedinici, baš što se tiče 10. izborne jedinice, ali HDZ po meni veoma loše kadrovske poteze radi i na način to se osvećiva. To vidimo na primjeru, znači, Vrgorca. Vidimo primjer, evo, HDZ nema vlasti u Makarskoj, izgubili su Omiš, HDZ kao stranka, Split nema vlast, znači Sinj. Imotski je isto na jedan način podvojen, ajmo reći, to isto biračko tijelo koje se podvojilo, ali tu je, ajmo reći, prevaga bila i susjedne države. Mislim da je tu vladajuća garnitura je dobila tu negdje oko 3000 glasova, mi oko 2000 glasova. Znači, to je razlika u 1000 glasova. Mogu se sada ovdje javno reći da je glasovi koji su bili preko granice, da su na jedan način definirali možda izbornog pobjednika što se tiče prošli lokalni izbor. Da. Sme Kukavica, jesu li sad napokon riješeni ti birački popisi? Naime, svi smo znali BB adrese. To je trebalo do početka ove godine biti sve riješeno. Ili sad svaka kuća Imotska ima svoj broj i zna se tko tamo živi? Ili još uvijek se kalkulira sa biračima nepostojećima? Pa, još uvijek je to problem. Znači, više nema BB adresa po mojim saznanjima. To je se riješilo. Znači, grad Imotski je to riješio nakon ovih lokalnih izbora u suradnji sa policijskom postajom Imotski. Znači, sve se to, spiskovi birača, ured državne uprave, na način pročešlja, ali nije još to 100%. Mislim, imamo tu puno ljudi koji su prijavljeni raznim možda i povlastica radi papira, radi posla i ovi oni stvari, ali sasvim sigurno da ima još prijavljenih građana tu koji nisu koji tu, žive. Koji ne žive. I to je poteže jedan drugi problem. Jer kada sam ja došao na ideju da povučemo možda i referendum, jer smo vidjeli koje je veliko nezadovoljstvo nakon lokalnih izbora, kad smo dobili na uvid
popise birača, u biti shvatio sam da je taj zakonodavac da 50% upisano biračko stanovništvo, shvatio sam da na jedan način nema šanse da mi izvučemo 50% ljudi na taj izbore, jer prošli izbori koji su bili iznimno posjećeni, znači ljudi mi govore koji se dolazi glasati da su neki čekali po 40 minuta da mogu glasati, bilo je 60,7 izlaznost. Znači to je ono jednostavno nemoguće očekivati da će svi doći, u biti zato je velika većina i referenduma propada u ovome dijelu. Jednostavno zakonodavac nam je vezao ruke umjesto da je 50% izišli tu da odluče o sudbini, ne, na jedan način je tu... Je li vas onda sad malo obeshrabilo ovo? 12 ruku je uvijek za vladajuće, vas je znači 5 sa ove druge strane, ništa ne možete promijeniti? Pa nije, nema potrebe da obeshrabri, ipak ja idem nekako i svi ljudi koji su u vijeću s moje liste, idemo da smo dobili stvarno jednu veliku podršku ljudi iz Imotskoga i to nas ono tjera na jedan način naprijed. Mi smo tu da budemo glas naroda, znači na jedan način ja nisam tu Ivica Kukavica, nije, ja znam i svjestan sam da iza mene stoji stvarno velika grupa nezadovoljnih građana koji su apsolutno nezadovoljni po svim segmentima svakodnevnog života Imotskome. Neću sad baviti cijelom državom Hrvatskom županijom, ali naša jedina lokalne uprave, znači Zavod za zapošljavanje, broji, mislim, kad je van sezone, preko 4700 nezaposleni. To je više od 10% nezaposleni ukupno u županiji Splitsko-dalmatinskoj evidenciji, mislim, podatak koji se može provjeriti, a mi ne činimo 10% stanovništva Imotski u odnosu na županiju Splitsko-dalmatinsku. Mislim, to vam dočarava sami podatak kolika vlada tu nezaposlenost i besperspektivnost. I to je taj dio koji na način jednostavno gura naprijed, ne smije se odustati, moramo zbog svih tih ljudi koji vjeruju u mene i u ljude koje ja predstavljam, jednostavno moramo gurati naprijed. Unatoč tome da bezbroj puta dobijate korpe na gradskom vijeću. Naime, postavljate pitanje, već ste postavili, neki kažu i dosadni u navodne znakove. Tražite upite, šaljete upite i pismene, usmene, gradonačelnik odgovora nema. Je li možete izračunati koliko to je minule 2 godine, koliko ste postali upita? Pa vrlo teško. Evo, ja sam nedavno pitao tajnika grada Imotskog gospodina Šućera koliko pitanja smo mi postavili, znači, na sjednicama gradskog vijeća, i to je stvarno bezbroj pitanja koje su postavljene na sjednicama gradskog vijeća koje nismo dobili. Evo, ja ovdje imam samo jedan način, popis pitanja koje sam službeno postavio na jedan način koje kao vijećnik još uvijek neodgovorena. Znači, gradonačelniku, koja su dosta bitna pitanja od funkcioniranja grada, podjele nekih sredstava financijskih ili tako, ja jednostavno nemam uvid u to kao vijećnik. Mislim, to je meni na jedan način tužno reći, ali evo, grad Imotski je proglašen prošle godine najnetransparentniji grad u Republici Hrvatskoj po udruzi gradova i GONG. Evo, to ne. Znači, jedna zatvorena školjka u kojoj nema previše pomaka. Tako nekako. Tako nekako. Gospodin Kukavica, idemo mi s ovim vašim problemima. Naime, kažete sami, ušli ste u politiku da bi bilo sutra vašem Imotskom bolje. Vratili ste se iz grada Splita, živjeti sa svom cijelom obitelji. Znači, nijedan ste od rijetkih Imoćana koji je otišao, ali ipak se vratio. Recite mi, evo sad, u 4. mjesecu bio rebalans proračuna. Koliko uopće iznosi proračun grada Imotskoga i kako se uopće puni ta blagajna? Pa, proračun grada Imotskoga se puni sa više stavke. Znači, to je porez, imamo na jedan način komunalne prihode, imamo pomoć od države, to su te centralizirana sredstva. Značajna stavka je, to je porez na dohodak, znači u ovome dijelu. I proračun se puni nešto slabije. Proračun grada Imotskoga sada na jedan način bruto planirani je 40 planiranih miliona. Međutim, to je daleko od onih 70 i nešto 80 miliona kuna kad je bila tu još i prijavljena sklad gradnja. Mislim, ne znam koliko je vam poznat taj slučaj, tu je bilo, imali smo neke firme koje su sa područja Imotskoga, znači ljudi koji vode neke velike, i punio je se proračun stvarno dobro. Međutim, zbog, ja mogu to i ovdje reći, neslaganja sa lokalnom gradskom vlašću, su dosta njih otišli, među kojima sklad gradnja, i na način proračun doslovno prepolovljen. Evo, proračun osnovni grada Imotsko, osnovni koji se puni, mislim da je sada, nema ja točne pokazatelje, nažalost, ali stvarno se moram boriti za informacije kao vijećnik. Mislite, vijećnik, kao vijećnik uopće nemate kao vijećnik, informaciju koliko ne, je proračun? Ne, ja imam vijećnik, mi imamo plan proračun, imamo svega, ali neka specifikacija nekih stvari, ne mogu je dobiti, jer često se dođe ostali troškovi, ostali punjenja ili tako nešto. Znači, mi imamo strukturu proračuna, imamo neke stvari, često bude ostali troškovi koji su nama, ajmo reći, na način nepoznati, koje mi ne možemo dobiti. Kažete da niste pustili na proračun, da ste do ponoći 1 sat ostali u vijećnici. Što vam je smetalo? Na što ste bili protiv čega? Koje stavke proračuna? Pa ima puno stavke. Mi smo kao vijeće donijeli odluku, recimo, 2013. godine da skinemo sa proračuna, sa računa Imotskoga, nogometnog i Vinjana koji se pune, da se odazovemo na humanitarnu akciju za obitelj pokojne, obitelj Karogla.
i tu smo digli, mislim da je 150.000 kuna sada i te sredstva nikad nisu uplaćena. Znači, skinili smo s tog proračuna našega i ta sredstva nikad nisu uplaćena. Ima tu puno nekih stvari koje se na jedan način nelogično tiče se socijalne pomoći. Znači, to je po meni na jedan način sredstvo političkog manipuliranja. Jer ja kao vijećnik ne mogu doznati ko dobiva te novce, po kojim kriterijima i koja komisija, to je povjerenstvo, jer mi kao oporba nismo uključeni apsolutno niti jedno povjerenstvo, ni komisiju koja odlučuje o bilo čemu. Znači imamo tu neka tijela kao vrtić, imamo vatrogasce, pučko otvoreno učilište, imamo... Znači gradske tvrtke, gradske tako, koje tvrtke morate znati kako posluju. Tako je, i mi kao oporba nemamo niti jednog vijećnika, niti nekoga s moje liste da je uključen u bilo koju tu gradsku, da na jedan način može pratiti šta se događa, šta se predlaže. Tako da, evo, mi smo otprilike na sjednicama gradskog vijeća uvijek doneseni na gotov čin. Zadnji, dogodilo se prije nekoliko sjednica da smo imali odluku o povećanju cijene vrtića, mislim, za 100 kuna. I to je jedan A4 list papira, gledajte ovako, koji piše odluka gradskog vijeća da se povećava cijena za 100 kuna. Nikakvo obrazloženja, znači da ja dobijem upravnog vijeća, zašto oni povećavaju tu cijenu? Znači tu ja čekam jedan plik papira koji će meni reći zašto su oni odlučili, ipak je teška situacija, povećanje cijena hrane, energenata, bilo čega ovoga. Ne, to tako, A4 list papira i mi smo odlučili, povećava se cijena. Zavrano, ne bi trebalo biti najbitnije, kad svi znamo da Imotski polako odumire kao i većina mjesta u Zagori, da upravo to djeci najmlađima pomognete, a ne dignete cijenu. Pa evo i sada ja nemam točan podatak, mislim da je negdje oko 50 djece neupisano u vrtiće. Mi imamo veoma male, znači, kapacitete, imamo dječji vrtić u gradu Imotskom, Vinjani i Donji. I na jedan način smo mi predlagali na prošloj sjednici što je bila, grad Imotski u Vinjani i Donji u domu, imamo jedan dio vrtića. I drugi dio je bio nekakav prazan prostor koji je koristila jedna udruga. I mi smo tražili na sjednici gradskog vijeća da se taj drugi dio preuredi, da se proširi, da grad investira u taj dio i da se otvori kapacitet za dječji vrtići, jer imamo svakodnevno pritužbe od roditelja, imaju problema koji rade još uvijek, koji imaju sreću da nemaju gdje s djecom. Međutim, grad je odlučio drugu investiciju, on otvara tu ugostiteljski objekat koji će dati nekoj XY osobi, što je meni apsurdno i nelogično, van svake pameti. Ali novac za najam ipak ide u grad. Blagajno, ali budućnost je u djeci. Ja nemam to ne uvida. To... nemam uvida ni u novce koji dolaze od najma, ni u gradske prostore. Znači, apsolutno nemate nikakvu uvida, iako ste gradski vijećnik, ako imate povjerenje građana koji su birali vas da ih predstavljate. Pa to je ta teška bitka, to je taj dio što ja govorim. Znači, stvarno Imotski je jedan grad koji provodi natječaja koje je za posao, bilo je, prima se na parking. Kraj toliko tisuća nezaposleni, imamo objavljeno u Narodnim novinama oglas i na koji se javi samo jedna osoba. Gle, zanimljivo, jedna osoba koja dobije posao ili odjel za financije, samo jedna osoba. Znači, to je jedan dio koji daleko od javnosti se radi. Mi imamo službene stranice grada. Službene stranice grada gdje se samo neke informacije koje mogu ići, znači koje su možda, neću reći, nebitne, ali ovako za javnost malo mazanje očiju, to one idu, a ove druge što su bitne, kad bi neko nešto treba se prijaviti, o ti mladi naši ljudi školovani i da je način konkurencija, ne, imamo samo jednu osobu prijavljenu na natječaj za posao, a isto tako se provodi slično na jedan način javna nabava kroz stranice javne nabave, ne kroz lokalne medije. Ajmo. Kada ovako pričamo, je li se onda stvarno osjećate nemoćni? Pa, nažalost, često puta je. Nije problem ni u ovoj mojoj lokalnoj jedinici, ni u ovoj jedinici lokalne samouprave. Nažalost, problem je u zakonodavcu. Mislim, ja to moram sada reći kao vijećnik koji je proučio popriličan broj zakona. Jednostavno, neki zakoni pobijaju druge. Imate zakon o pravu na pristup informacija, a imate drugi zakon zaštiti tajnosti podataka. To ste primijetili, zadnji put je isto tako izbio sukob na državnoj razini. Mi smo tu nemoćni. Ovdje imamo i jednog odvjetnika koji je unutar vijećnik vladajuće koalicije, odnosno njihove liste zajedničke. I na način oni su tu možda jači od nas i potkovaniji, više prate taj dio i jednostavno kažu da to po zakonu nije. I sad dok mi proučimo taj cijeli zakon, a zakon su nedorečeni, pa sam zakon o financiranju političkih stranaka je kontradiktoran i pobija sam sebe u nekim člancima gdje piše da jedinica lokalne samouprave može financirati, a drugom piše da mora i da će biti kažnjen ako ne financira politički rad. Ali tako se odnosi na puno stvari. Znači, isto, recimo, izbori za mjesne odbore. Vi u Splitu ste proveli za Kotare, Omiš je proveo svi. Mi u Imotskom nismo proveli izbore za mjesne odbore, što je vrlo značajno i bitno za život grada Imotskoga. Jel? Mi možemo i sa priča o komunalnim problemima. Komunalne probleme najbolje zna naša svaka mjesna jedinica. To je gori Vinjani Gornji, Vinjani Donji, grad Imotski, i Glavina Gornja i Donja. Mi te izbore i pišu
zakonu o jedinicama lokalne samouprave da može biti provedeni, a nije izrijekom reka da mora biti provedeni. Ali naime, u zakonu o jedinicama lokalne samouprave kaže kada mora odgovoriti gradonačelnik ili neka od pravnih službi iz grada na vaš upite kao gradskog vijećnika. Pa to bi moralo. Znači, na način, ja osobno najviše komuniciram preko tajnika grada Imotskog, koji moja pitanja prosljeđiva ili ne prosljeđiva. Evo, ja kažem, tu su pitanja poprilično. Bez sjednica gradskog vijeća, mislim da svaku sjednicu imam najmanje 20 pitanja kroz aktualni sat, a poslije i kroz razno, i ne dobijem često. Znači, ne često, nego... Da li onda možete odgovoriti na jedno pitanje koje smo dobili u oči naše emisije? Naime, studentica iz Imotskoga kaže i proziva aktualnu gradsku vlast, a vi ste ipak gradski vijećnik, bez obzira što ne participirate vlast, da su stipendije podijeljene kako kome i s kojom namjerom. Bez ikakvih kriterija, bez ičega. Koliko se uopće ima stipendista? Na toj sjednici ste morali biti, o tome ste razgovarali. Da, to znam. Znači, grad Imotski, nažalost, radi tu populistički. Evo, ja sam isto stipendist bio Ministarstva obrane i ja znam, završio sam fakultet i morao sam raditi duplo vremena, što je meni financiralo na jedan način ministarstvo. Taj koncept sam ja želio provesti u gradu Imotskome. Grad Imotski ne može dati, mislim da je u 2014. 517 stipendija podijelio, koji iznose 200 kuna, mislim, ne znam sada točno nija, ili 150 kuna, znači ja mislim da je 1500 kuna svaki student koji je se prijavio dobio. To je po mene jedan populistički potez za kupovanje glasova, ništa drugo. Jel, gledaj, normalna i ozbiljna lokalna sredina ima već pripremljenu strukturu, operativnu, ona zna koji je profil studenata ili struke treba. Ona s tim studentima potpisiva ugovore na jedan način i taj student koji završi, da li je to agronom, da li je to ekolog, da li je to inženjer građevine, da li je to stručnjaci na fondovima, znači sada imamo razne profile stručnjaka što nam trebaju, on se vraća i njega već čeka to mjesto i on radi ono u interesu grada Imotskoga. Mi imamo, ili ja ne znam da li je se iko vratio od kad se uvele te stipendije za stipendiranje temeljem toga. Mi bi trebali imati kriterije socijalne, kroz socijalnu pomoć, kriterij izvrsnosti. Znači, ako imamo nekoga stvarno izvrsnog studenta da mu pomognemo, ne znam, mi imamo neke studente koji su išli vanka, Oxford i ovako, da im pomognemo financijski od tim obiteljima, je to stvarno primjer izvrsnosti. I imamo ovo što sam rekao, znači te stipendije. A ovo ostalo, to je sve na jedan način možda socijalna kategorija koja se koristi ništa drugo nego politički populizam, kupovanje glasova. I znači dalje sigurno smo u vlasti, ili tako? I nastavljamo dalje. Što je sa socijalom? Svi pričamo 6 godina krize, napokon smo to napustili, ostali iza sebe, ali Imotski, kažete, veoma veliki broj nezaposlenih, industrija na koljenima, poljoprivreda još i manje. Kako njima dajete? Pa evo, bilo je, ja mislim, prije nekoliko mjeseci centar, ravnateljica Centra socijalnu skrb preko Duplerice, osobno na Dalmaciji, najveća firma u Imotskome Centra socijalnu skrb, koliko podijeli, mislim da je proračun 20 milijuna kuna. Grad Imotski do sada, znači evo sada smo na pola godine, je već podijelio preko 2 milijuna kuna socijalne pomoći. Ja mislim godišnje izađe oko 4-4,5 milijuna kuna i to je ogroman novac i to je na jedan način velika sramota s kojom se vladajući hvali. Jeli, meni ništa gore nema kad dođe vladajući pa meni kažu mi podijelimo toliko socijalne pomoći, pa ja ju pitam, ali vam nije neugodno, je vas ti da vi ste grad Imotski doveli na socijalnu pomoć, da je to socijalni slučaj, kad je toliko radišni, pametni, sposobni ljudi koji su dokazani i ovdje u Hrvatskoj, to znamo sve, i vanka, da ti ljudi su na jedan način prisiljeni živjeti od socijalne pomoći. Znači, to je jedan indikator i to isto možemo reći da je to politička trgovina, jer ja kao vijećnik imam tu nekoliko službenih upita, nisam dobio nikada popis ljudi koji su dobili socijalnu pomoć. Gradonačelnik, mislim, moram da ga ne crnim stalno, ima jednom prilikom je izvukao je spisak i došao je kao, to je popis ljudi koji dobivaju socijalnu pomoć. Meni nije bitno to, mene zanima mehanizmi, kriteriji, na koji način mi dođemo i na koji način odlučujemo ko dobiva koliku socijalnu pomoć i zašto je dobio Mate Matić, a ne Pere Perić. Mislim da je to na jedan način korištenje te socijalne pomoći čisto za dobivanje glasova. Znači, dobit će iz neke kuće neko koje je moj, a neke nije, i to se krije opet pod velom zaštite podataka. Premda ja kao vijećnik sa potpisom koji sam potpisao na prvoj sjednici sam dužan neke stvari štititi, tajnost podataka, opet nemam uvida na jedan način ko su ti ljudi i koliko oni socijalnu pomoć dobivaju. Ali, gospodine Kukavica, morate priznati, ipak Imotski mali grad. Sve se zna na kraju, znači ipak se zna tko dobija pomoć, tko ne. Međutim, sve to razvoj na neki način to gospodarstvo. Ono je na koljenima. Više ne postoji imotskih ni tvornica, ništa. U čemu uopće sa razvoj Imotskog? Gdje ste vi kad ste radili svoju kampanju, gdje ste uopće vidjeli izlaz, kakvu viziju Imotskoga? Pa da, Imotski je
što ste rekli, bio trgovačko središte. Imotski ima nekoliko značajnih pogona. Tu se možemo sjetiti bivše Pionirke. Imamo Imota koja još i danas je tu u blokadi. Imali smo Napredak, veliki trgovački div. Imali smo Agrokoku, mislim, ta jaja i ta stvarno je svagdje bilo. Imali smo Imostroj, mislim, nemojmo zanemariti i njega. To je jedan značajan pogon koji ima i tadašnje vrijeme stvarno sofisticiranu tehniku. Imotski je sada stvarno na koljenima. Ova aktualna vlast nije ta koja je taj dio loše napravila. Cijeloj Hrvatskoj smo vidjeli kako se provela privatizacija, ali oni su dokraćeni neke stvari. Ono što možemo Imotskome reći, znači ono što smo mi vidjeli, mi smo napravili smjernice razvoja. Inače, sve grozi novih političkih projekata, obećanja i svega toga, jer kroz neke, kada je došla kampanja, mislim da je 2000. je bilo, kada je došla tada koalicija, bilo je 200.000 radnih mjesta, bili su neki svemirski projekti, pa tako onda 2003. je bila jamstvena kartica gospodina Sanadera. Inače, kad gledam te projekte, te obećanja političara, evo i ja sam sam političar, ja se toga grozim. Imotski ima svoj potencijal, on je neupitan. Imotski ima dva jezera. Imotski ima rijeku Vrljiku, Imotski ima Imotsko polje koje je plodonosno na jedan način. Imotski je tu ipak na nekoj granici, znači tu je blizu granica Bosna i Hercegovina. Imotski je tu blizu Biokova. Imotski ima svoj potencijal. Program koji smo mi napravili, tadašnji izbori, to su bile smjernice upravo u tome pravcu. I na jedan način to je napravila meni jedna kolegica Sandra Lončar, stvarno dobar program u tome svemu. I kroz projekte smo mi željeli realizirati, ono težišno je išla turizam i poljoprivreda. Jer poljoprivreda je tradicionalno ono područje koje mi jednostavno moramo se baviti. Mi imamo hraniteljicu Vrljiku, imamo veliki poduzetnički područje, to je Imotsko polje. A gospodine Kukovac, mi ćemo upravo poljoprivredi i turizmu u drugom dijelu naše emisije. Poštovani gledatelji, vraćamo se nakon kratkog reklamnog bloka, napravit ćemo pauzu. Ostanite dalje uz nas. Sve vrste radova na fasadama kuća, zgrada, apartmanskih naselja i poslovnih centara, iskustvo rada na više od 5000 objekata, završni radovi, unutarnje i vanjsko žbukanje, sanacije i postavljanje toplinskih fasada na području cijele Hrvatske, visoka kvaliteta i profesionalnost, kvalitetni, provjereni i atestirani materijali, vlastita oprema i mehanizacija. Posjetite naš veliki prodajni centar građevinskog materijala u Dicmu ili nas potražite na jukic-dam.hr. Turističko-ugostiteljska škola Split raspisuje natječaj za upis polaznika obrazovanja odraslih za zanimanja, usavršavanja i osposobljavanje u sektoru turizma i ugostiteljstva. Pridružite nam se i ostvarite svoje ciljeve. Tvrtka Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca. Organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. Visoka škola Logos Centar u Mostaru izvodi programe obrazovanja četverogodišnjeg i trogodišnjeg trajanja, a po bolonjskom procesu. Postani student i prepusti nama odgovornost i čast da vodimo brigu o tvom obrazovanju i o tvojoj budućnosti. Dr. Luigi. Na zahtjev naših klijenata iz 33 države proizvodimo brojeve 48 49 50 za očuvanje vašeg zdravlja. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Novo u kršćanskoj sadašnjosti, džepna Biblija koju ste već dugo čekali. Najbolji hrvatski prijevod Biblija za svačiji džep. Dođite u knjižare kršćanske sadašnjosti u Zagrebu, Splitu, Rijeci, Osijeku, Karlovcu i Mariji Bistrici i sigurno ćete naći nešto za um i za dušu. Kršćanska sadašnjost za vašu kršćansku budućnost.
Poštovani gledatelji, želim još jedan put dobro večer. U drugom su dijelu emisije Aktualni, već raz pričamo o gradu Imotskome. Naš gost je naime gospodin Ivica Kukavica, vijećnik grada Imotskoga, i to sa svoje liste upravo nositelj Ivica Kukavica. Gospodin Kukavica, dobro večer još jedan put. Večer. Lijepo ovako reći vaše prezime Kukavica, pa ipak ste im puno, puno hrabrije nego što nosite prezime. Počeli smo priču o Imotskome koji ipak svi kažemo da je nekako na dnu. Budućnosti nema, previše nezaposlenih, mladi napuštaju mjesto, odlaze, ne vraćaju se u svoj grad. Međutim, vi ste u svom programu imali dosta toga što bi trebalo napraviti. Rekli ste dvije smjernice, poljoprivreda i turizam. Idemo prvo vidjeti kako uopće napraviti poljoprivredu. Svi znamo da je Imotsko polje preveliko, fantastično dobro, ali nema navodnjavanja, nema okrupljavanja zemljišta i nema nikakvog pomaka za bolje. Vaše rješenje? Tako je. Veliki problem Imotskog polja. Znači, Imotsko polje je sada u programu, to je županija je nositelj, to je prekogranične suradnje, to je Imotsko-Bekijsko polje zajedno sa općinom Grude. Sad ne znam točno koliko se iznosu radi, a trenutno se radi, znači, na projektnoj dokumentaciji, nisam siguran da li je ona završena. Veliki problem je te ogroman broj parcela, znači problem katastar, neriješeni imovinsko-pravni odnosi. To je sve stromo i sporo. Ono što mene muči kao vijećnika, kao građana grada Imotskog, jednostavno je sve to presporo u Imotskome i županiji i u državi. Mi ono što smo želi i potencirali, to su ona mala obiteljska gospodarstva. Znači OPG-ovi, ljudi koji već imaju tradiciju na način bavljena i poljoprivredom, kad već pričamo o njoj, da i mi pomognemo. Tu imamo braniteljsku zadrugu Imoćanka koja se bavi na način tim dijelom. Ona je u koordinaciji sa Agrokorom i to je jedan pokušaj. Međutim, to nije to. To je nositelj, znači samo možda jedna grupa ljudi, i to je se pokazalo dosta neefikasno. Jednostavno, jedinica lokalne samouprave je tu morala reagirati kad je bilo vrijeme. Ona je morala pomoći svim tim ljudima na jedan način. Ipak grad Imotski je mora biti nositelj nekih stvari zajedno preko Agencije za poljoprivredno zemljište, i ne pričam samo o poljoprivredi i stočarstvu. Znači, tu imamo velike površine koje su vlasništvo Hrvatskih šuma, koje se vrlo moglo iskoristiti, mogli su ljudi da su imali pravu informaciju koji se bave istočarstvom, mogli su proširiti djelatnost i mjerom 6.1 su mogli izvući ogromne poticaje. Znači, potencijala imate. Da li vas kao gradskog vijećnika, ako ste vi ipak oporba, ljudi pitaju, zaustavljaju, traže pomoć? Je, često. Često ljudi zaustavljaju. Ljudi imaju svoje životne probleme i ljudi imaju možda i probleme neke koji se tiču jedinice lokalne samouprave. Nažalost, ja tu sam nemoćan, ja mogu proslijediti njihova pitanja i često se to dogodi. Ili direktno, znači sa to, kad sam dobio to pitanje, ili ako je žurno, ili preko sjednica gradskog vijeća. Problemi su veliki, mnogostruki, tu se tiče i obnove, tu se tiče na način energetske učinkovitosti, tu se tiče i stambene pričuve. Imamo mi, znači, veliki problema, imamo veliko područje rada. Imotski nema strategiju, ja ne znam imali grad Imotski strategiju, ja nisam vidio. Tražio sam nekoliko puta gradonačelnika da je vidi, nisam je vidio. Da opet ponovimo, kao gradski vijećnik. Da, kao gradski vijećnik sam, tako je, tako je. Ja sam tražio, ali mene zanima što se planira. Jer gledaj, mi možemo raditi, svi živimo od danas do sutra, ali neke trendove, neke pokazatelje moramo imati idući 5 pa čak i 10 godina. Jer zašto bi mi danas nešto radili ako mi ne znamo kakvi će rezultati biti? Imotski je napravio jednom trenutku kad je proračun bio ogroman, puno zidova i puno nogostupa. Evo, ja to ne bi nikad napravio. Imotski je stvarno asfaltira sve što je se moglo asfaltirati tada. Ono, mi u nas znamo reći svaki kokošinjac asfaltira. Po mene to uzalo bače novac. Ali evo, nećemo vraćati se unazad. Ja sam uvijek pobornik nečega ovoga trenutka. Ako sam tu, šta imamo i na koji način da najpametnije, najefikasnije upotrebno. Znači, ako imamo proračun toliki, kolika su ta sredstva koja ćemo mi upotrijebiti u dato područje da se to na način oplemeni i da ljudi od toga mogu živjeti. Gospodine Kukavica, kažete treba ići naprijed. Prostorni plan je nešto, uvijek se na njemu radi da bi bio razvoj jedne jedinice lokalne samouprave. Jeste li imali izmjene i dopune prostornog plana i ste uopće upoznati s tim, iako ste gradski vijećnik? Pa jesam, moram priznati, tu upoznat sam, bio je on javno izložen, prostorni plan je donešen, znači to isto moram reći, nisam sudjelovao u njegovoj izradi i mi smo mogli, ja sam mogao kao svaki građanin u gradskoj vijećnici doći i dati nekakve kritike ili prijedlog ili sugestije. Taj prostorni plan po meni nije razvojni, taj prostorni plan nije definiran neke stvari koje mora definirati, taj prostorni plan nekako mi se čini kuda je stvar političkih kompromisa. I to je ono što nije dobro. Prostorni planovi su na jedan način definiraju da omoguće poduzetništvo, da poduze inkubatore da budu. Ovdje nemamo mi nikakve koordinacije između poduzetnika. Mi nemamo čak ni poduzetnički tamo ljudi, poduzetnika koji bi se sastajali, na jedan način definirali svoje, ja bar nisam upoznat s tim, definirali nama kao vijećnicima, gledajte mi kao
poduzetnici imamo probleme. Te tako, evo imamo sada poslovno parkirališni centar u gradu Imotskom koji je stvarno ruglo, ne znam kogod je prolazio kroz grad Imotski i to je sada dobila Hypo banka i imaju svoga investitora koji prati. Evo grad Imotski se već dva puta, znači žali na trgovačkom sudu, visoko trgovačkom sudu, ja neću ulaziti u upravdanost te žalbe, ja pričam sad kao građanin, znači grad Imotski koči taj dio investicije da se sredi ono ruglo i da investitor onaj dio riješi. Ne znam o čemu se radi i zašto to, imam puno takvih primjera. Znači, grad Imotski nekako se meni čini koči puno dobrih stvari i namjera ljudi. Da li je to što je gradonačelnik po meni, već sada kao i svaki političar koji je dugo na nekom izvršnom mjestu potrošen, da li je to zato što on privatnik, on ipak je suvlasništvo ugostiteljskog objekta i na način ja ne želim ovdje griješiti dušu na televiziji i reći da to je zato, ali puno to ima čudnih stvari, puno dolaze ljudi koji se mi javljaju da su nezadovoljni, da nisu primljeni na onaj način u gradu Imotskome kako su oni očekivali i da na način pomognu možda gradu Imotskom, to se radi o Imoćanima van Imotskog. Ali uvijek na kraju ostane priča da političari nisu odgovorni za ništa. Jedino kad dođu izbori, onda kao bit će odgovorni. A kaže sami, tu je dosta kupovanja glasova. Znači uvijek će gospodin Đuzeli dalje ostati na svom mjestu, njemu se ništa neće dogoditi. Pa bude li se gospodin Đuza, kojega ja cijenim kao poduzetnika, kandidira na idućim izborima, mislim da su male šanse bilo kome na sljedećim lokalnim izborima. Kao gradonačelnik, ja sam to osobno rekao više puta, je zakaza. Zakaza je u ovome dijelu gospodarskome, a i u političkome smislu. Grad Imotski je postao slijepo crivo, znači moram se opet vratiti možda na neke elemente da našim slušateljima kažem. Grad Imotski je 100 km od Splita. Ja nema ništa protiv nekih gradova ovdje u blizini kao Sinja, ja pozdravljam tu i mog kolegu vijećnika i Bulja, nezavisnoga i masu njih. Oni imaju rodilište, oni imaju znači neke elemente koje čine glas. Grad. U pravom smislu riječi, da? Bravo, tako je. Znači, državno odvjetništvo, sud, katastar, mi smo postali, evo, grad Imotski je, mislim, od 1.4. postao ispostava, u poreznom smislu, Sinja. Imamo dva granična prijelaza, Vinjani Gornji i Vinjani Donji, na jedan način je nama nadređeni Trilj. U tome smislu. Znači, grad Imotski, to je ono što ja zamjeram politici i gradonačelniku Antu Đuzelu. Da li je to zato što je on član stranke vladajuće i mora je neke stvari ne reagirati, ali definitivno kad se događale te politička devastacija grada, ne priča, ovo gospodarska je slijedila i prije njega i za vrijeme njega, nije reagirao. Znači nije reagirao, nije zaustavio neke procese koji su na jedan način Imotski. Mi imamo jedan od najgorijih domova zdravlja, znači u županiji sigurno, a u državi neću pričati. Mi imamo toliko problema radiologi, mi nemamo jednog gipsaonu. Imamo životni problema gdje dijete padne, recimo petak popodne i ono mora čekati ili ponedjeljak kad krene ili trčati za Split. A gledajte, pa nema svak ni za preglede, nema svak ni novaca za auto, za autobus. Mislim, grad Imotski je stvarno na margini u svim elementima i to je ona odgovornost koju ja gradonačelniku Anti Đuzelu zamjeran i vlasti koju on, izvršnoj vlasti na čije on čelu. Nekako su se uljutkali, mi bi tako rekli na neki način i zaboravljaju na građane. Pa gledajte, kad imate možda tu sigurnost, kad imate tu vlast, možda je to taj dio, on je siguran i zna da znači, što god predloži na gradskom vijeću da se to usvojite. Evo, imali smo sad primjer i ovi Marendi, rebalans proračuna, tako je, to je se sad digla velika graja. Mi smo napravili rebalans proračuna u 4. mjesecu kao gradsko vijeće gdje smo, mislim da smo osigurali 420.000 kuna sa raznih stavki. Premda je tu možda je diskutabilno pitanje da li da svi dobivaju, da li razdvajati, na koji način, znali smo da su problemi ovi oni. Mi smo tražili proširenje, znači kupovinu udžbenika, moja lista, i to se nije usvojilo. Međutim, evo, dogodilo je se to da je kroz javnu nabavu se javio jedan ponuđač i grad je potpisao, ne znam nija kako, mimo gradskog vijeća, mislim na 2 godine, to sam doznao preko medija, evo kao gradski vijećnik, iznosa 3,2 miliona kuna preko stranice javne nabave, to objavljeno. Znači, puno tih stvari što je problem u gradu Imotskome, sad neću pričati drugim jedinicama lokalne, sve se nekako radi tajnovito, skrivečki, pa evo i od mene od vijećnika, a kamoli od građana. I onda nas iznenadi. Ne može nas ništa iznenaditi, jednostavno nije to to. Odnosno ne bi smjelo. A gospodine Kukavica, idemo se vratiti na onu priču koju ste vi pokrenuli. Kažete poljoprivreda i turizam. Ove godine je ponovo bio bum što se tiče turizma. Imotski je itekako primamljiv i za turiste i to strance i domaće. Svi žele vidjeti vaše modro, crveno jezero. Bez obzira na ovo smeće što nam tu pokazujete, pa ćete nam pojasniti čemu se tu radi. Pa je, Imotski ima i veliki ekološki problem. Evo, to je
To je područje koje? To je područje iznad grada Imotskoga, mislim 3,2 km. To je naš gradski deponije Jezerce, Kozijačić. Tu se već od 74. mislim odlaže otpad. Evo, sada je ovo slika prije nego što je ovo na jedan način tamponirano i to se sada sve nalazi ispod. Znači, sve te puste godine se u krašku jamu jednu iznad grada Imotskoga, iznad grada sipa ko zna šta i ko zna odakle i bilo je često, to sam čuo i prije sam i pod velom noći i svega je tu bilo. Mi kao vijećnici u gradu Imotskome nekoliko puta smo se bunili, a i građani. Bila je jedna blokada, mislim da je trajala 10 dana i to je izazvalo velike probleme i grad je obećao na jedan način da će to i sanirati. Sanacija, ovdje dolazi jedno da se ovo sve izvuče iz ove rupe i da se negdje drugo radi. Mi smo predlagali, lista moja, da se negdje drugo napravi reciklažno dvorište, znači jedna sortirnica. Pošto je u planu 2018. znamo kako idu planovi što se tiče Republike Hrvatske da bude Karepovac u funkciji, ja se osobno predlagao i Fondu za zaštitu okoliša, da se na jednoj lokaciji napravi odlaganje otpada. Znači da se balira, a ovaj dio da se više ne dira. Da se ide prema fondovima, da se taj projekt, da se to jednostavno Jezerce sanira. Ja nemam podatke uzročno-posljedično veze, znači tog Jezerca i oboljenja i rijeke Vrljike. Znači, službeno sam pokušao doznati od nekih onkologa, ali ono što mogu reći, stvarno je velik broj oboljeli od malignih bolesti na području grada Imotskoga i sam sam imao obitelj nekoliko slučajeva i bliskih prijatelja kojima su umrli roditelji, veoma mladi, a nisu imali te genetike na jedan način. Ja ne želim sada možda i plašiti javnost u tome svemu, ali činjenica je da to nigdje nema, da su jedno kraško jami koja mi ne znamo gdje idu te vode koje pada kiša i porozna i to tlo na jedan način, da li završava u Vrljici ili negdje drugo. Neka istraživanja su navodno napravljena, ja nikad nisam vidio te rezultate, ali ta Vrljika je jednostavno naša hraniteljica i to je naš biser. U rijeku Vrljiku stvarno ništa nije uloženo, a to je krvotok naše Imotske krajine. Turizam sam po sebi je pretpostavka i to je budućnost grada Imotskoga. Uz, naravno, poljoprivreda i to je mojim programom bilo i predviđeno. Znači, 2018. godine smo predvidjeli programom da preko 40% proračuna se puni iz turizma. Znači, kroz razne projekte smo mi mislili i željeli doći na jednu razinu 40% proračuna od turizma. Ove godine je stvarno bum. Vidimo veliki broj, tunel je tu sigurno pomoga i dolaze, ali opet je to neorganizirano i to ide od, na jedan način od Makarske i Baške vode. Ja ne bih volio sakritizirati ovdje turističku zajednicu i gospodina našega koji vodi turističku zajednicu, ali mislim da je tu trebalo biti na jedan način jedno jedinstvo. Znači, Makarska ima probleme ekološke, mi smo mogli svi zajedno iz ovoga dijela, neko Zjačić, negdje iza Biokova naći jednu lokaciju, možda na području bivše Imotske krajine gdje ćemo odlagati, ali smo možda u turističkom smislu trebali se i tu angažirati tako da možda i mi uzmamo dio kolača, da ti ljudi koji stvarno imaju šta vidjeti, turisti u Imotskome, da dođu i još većem broju. Turizam je sigurno jedna perspektiva i imamo puno obiteljskih gospodarstava koji se počinju baviti turizmom. Naime, počela je priča da ljudi sjede ispred svoje kuće u svom vinogradu i onda dođu stranci i pitaju može li on to probati. I da ste itekako zanimljivi upravo strancima, pogotovo Skandinacijima. Kažete sami, ne bi prozivali sad direktora turističke zajednice, ali opet možete prozvati gradonačelnika. Naime, on je predsjednik turističke zajednice po novim izborima. Je li uopće on reagira na vas? Evo, kad ste sad tražili sanaciju tog smetlišta, tog deponija, je li na to kad kažete imam bolji prijedlog za turističku promociju? Pa, gradonačelnik, mi smo postavljali na predzadnjoj sjednici gradskog vijeća, pošto sam od fonda doznao podatak direktno ravnatelja fonda da grad Imotski mora vratiti neka sredstva, znači da su ona nenamjenski potrošena. O tome je nešto pisala i Slobodna Dalmacija. Nisam dobio pravu informaciju o čemu se radi. Uglavnom, iz fonda nisam dobio službeno dopis, ali sam usmeno od njih dobio obavijest da će grad Imotski morati vratiti neka sredstva. Zašto je to loše? Loše je zato što na jedan način mi dolazimo na crnu listu i ne možemo aplicirati prema fondu. Da li će se to odraziti na buduću vlast? Da li ćemo mi moći aplicirati ili jednostavno bez pomoći države, a država je nemoćna bez pomoći iz fondova Europske unije koja ima visoku razvijenu svijest o toj ekološkim problema, mi bez tih novaca sami nikad nećemo moći napraviti taj dio. A ja mislim, znači, zajedno sa ljudima koji žive tu u gradu Imotskome, koji susreću da je ovo jedan gorući problema. Znači, kad riješimo problem Kozijačića, kad riješimo problem Vrljike, kad riješimo problem Imotskoga polja i kad stavimo u
funkciju. Stvarno sve te ljepote kojima obiluje grad Imotski, to su dva bisera, Modro i Crveno jezero, grad Imotski će moći. Na koji način? E, sad je to stvar, da li ću ja reći sad političkim populizmom, dođe li ja, bit će med i mlijeko. Ne, sasvim sigurno. Ja mogu samo obećati i ako se bude opet kandidirao ili prošli izborima, da će sasvim sigurno biti red, da će se znati i da će biti smjernice i da će struka raditi svoj dio posla. Jer na jedan način političko ili osobno pogodovanje dovodi do jedne negativne selekcije. Ti ljudi ima u Imotskom gradu, Imotskom stvarno krasni ljudi koji rade svoj dio posla, ali velika većina, nažalost, ne može odgovoriti novim izazovima, novim trendovima. Prvi ja, ali zato postoje neki ljudi i postoje strukture koje mogu odraditi. Mi smo pokušali formirati LAG, kad je bilo vrijeme, znači lokalnu akcijsku grupu. U gradu nisu uopće znali šta je taj LAG. I uopće nisu znali čemu služi. Čemu služi. I kad smo, na jedan način, kad se zakon promijenio, nažalost, 2013. godine, sa zadnjim danom 2013. zakon se promijenio, mi kao jedinica lokalne samouprave više nismo imali uvjeta da osnovimo LAG i priključili smo se nakon toga LAG-u Adrion Makarskome. Mi smo bili, moji vijećnici, protiv toga, jer već ako nismo uspjeli imati svoj LAG koji će na jedan način definirati naše težnje, naše težište, pravce razvoja i gospodar, to je kao nešto slično kao što je Vuk napravio Klis poduzetnički inkubator. E, imate struku koja radi svoj dio posla, koja ima smjernice, koja se javlja na natječaj i razvija tu jedinicu lokalne samouprave. Mi to nemamo. Trenutno imamo samo u Odjelu za gospodarstvo jednu gospođu koja radi naporno svoj dio posla, ne sumnjam u to, ja nemam, moram priznati neke stvari uvida, ali nemamo pomaka. Jedna osoba ili možda i par ne može napraviti to, stvarno treba biti tim ljudi educirani i osposobljeni koji će raditi svoj dio posla. Znači, kad maknemo neku podobnost, ajmo reći, ili trgovinu ili političku, kad dovedemo struku u grad Imotski, ali bilo da je, budite sigurni da će se onda tek to odraditi. I onda će tek imati rezultata. Je to znači, gospodin Kukavica, da praktički Imotski nije uopće aplicirao neke EU fondove? Osim ove među prekogranične suradnje, što ste rekli za navodnjavanje Imotskog polja. Grad Imotski je po mojim saznanjima, znači ja nisam dobio službeno podatak u pisanom obliku, tražio sam, znači on je na način unutar toga projekta i aplicira je prema fondovima za gospodarsku zonu, znači u infrastrukturno uređenje gospodarske zone Viljani Gornji. E, to je isto jedna točka oko koje se sporimo. Ta gospodarska zona je po meni projekti sada koji radi, velika većina to su projekti, pa ružno bi reći, nesposobnih gradonačelnika, ali to je na način bacanje novaca u vjetar. Znači, prije izbora je gradonačelnik obeća da će do Svetog Ante biti otvorena poslovna zona sa zaposlenim toliko. Iduće godine, znači, bit će već 200 i nešto zaposleni u gradu Imotskom, u poslovnoj zoni, ona ne funkcionira, to je jedna pustopoljina, potrošeno je, ne znam nija koliko, sigurno preko 20 i nešto milijuna kuna. Investitora nema, nitko investitora mi navodno imamo. Neke koji su bili zainteresirani, imali smo iz Hercegovine, to su Vokili, neki koji su poslali možda pisma namjere, da li su oni uplatili onaj dio akontacije, ne znam, nemam uvida u taj dio financija, ali to su sve uslužne djelatnosti, znači to su stvari koje apsolutno nisu ono što treba Imotskome, pogotovo ne u Viljani Gornji. Mislim, opet se vraćamo jedan dio neke stvari gore, jednostavno mi nemamo projekte solarnih elektrana, mi nemamo možda ni vjetroelektrana. Ja ne želim sada ovdje izigravati struku, ali sasvim sigurno ako je mogao Trilj napraviti na jedan način vjetroelektrane, ako vidimo ovdje poviš Klisa koliko niže vjetroelektrana, pa zašto mi u Imotskom ne možemo slijediti neke pozitivne primjere i trendove i ići u neke stvari koje su nama bitne i koje mogu donijeti ili besplatnu energiju ili radna mjesta. I praktički razvoj grada samoga i vaše stanovništvo. Znači, ta predizborno obećanje, samo kažem, to je taj dio što ja ne volim sada reći nešto. Da, glasajte za mene, bit će to tako i tako. Evo, gradonačelnik je obećao poslovnu zonu, to je ostalo mrtvo slovo na papiru i preko zaposlenih 250. Gospodine Kukavica, sad smo na neki način takli samo ružne stvari vezano za Imotski, osim tog turizma, osim tog buma, ali rekli ste više to na to da rade OPG-ovi, da rade ljudi onako samostalno, jer nema neke organizacije velike. Što bi rekli što je dobro? Evo, što ste ove 2,5 godine vidjeli da je dobro? Na čemu bi trebalo se još više raditi da bude još bolje? Pa dobro, Imotski je uređen grad. Premda infrastrukturno, mislim komunalno, što tiče ulica, ima dobar komunalni pogon, stvarno se čisti. Grad Imotski je grad srdačnih ljudi, to je sasvim sigurno. Grad Imotski ima neke starine, ima neke specifičnosti. Grad Imotski ima drugoligaša, ima jedno od najzanimljivijih igrališta na svijetu, to je bilo nedavno.
Grad Imotski na jedan način ima sve raštrkano. Znači, mi imamo puno tih dobrih elemenata, ali su svi raštrkani. Mi imamo nekoliko braniteljskih zadruga, imamo jednu braniteljsku zadrugu koja se bavi kokom Hrvaticom. Znači, imamo puno tih elemenata koji možda ljudi koji pokušavaju, entuzijasti, i tu je problem. Jedino što tu nedostaje od grada da on pogurne, da on bude taj motivator koji će na jedan način ljude i gurniti u datom trenutku, možda kroz neke financijske savjetodavne, da ljudi jednostavno dignu se. Grad Imotski, evo, sami ste rekli, turizam je onaj pozitivni primjer u tome svemu, i grad Imotski na način ovi ima krasne ljude. Evo. Imate jednu specifičnost. Naime, strašno puno uvijek Imoćana useljavalo, tako? Uvijek kažemo gastarbajteri iz Imotskoga. I ti ljudi žele ulagati u svoj grad. Oni se žele vratiti. Je li vam dođu pitati kad dođu preko ljeta, preko zime, šta od vas, od gradskog vijećnika, traže? Ili traže da kažu, evo, vi mi, gospodine Kukavica, kažete u što ću ja dati svoj novac da kad se budem sutra vratiti, što bi trebalo napraviti? Ima li takve želje? Grad Imotski ima jedan veliki problem. Mi smo osječeni od autoputa. Znači, brza cesta koja je bila planirana nekoliko puta, ona nikad nije napravljena. I taj dio je nas košta, i kategorizacije i granični prijelaze. Na jedan način, bilo ko ko želi ozbiljan biznis u tome, on traži brzi transport. Mi imamo na jedan način veliku tradiciju iseljavanja. Imotski se uvijek iseljava, ali šta je prije bila specifičnost? Prije su odlazili, znači, muževi, ostale su ovdje često žene i djeca, i oni su se vraćali nazad i tako. I ulagali su svoj dio. I ulagali su, tako je, radili su kuće, ogromne su kuće, to je čak jedno vrijeme bilo takmičenje koje će napraviti veću kuću, i mislim, to su ljudi koji se, ja kažem, radišni, stvarno su mukotrpno radili, zaradili svoj kruha i to. Sada imamo drugi problem. Znači, sada iseljavaju mlade obitelji, sada iseljavaju cijele mlade obitelji. Ne idu one iz jedan način, možda iz neke hira. To je baš jedna trbuhom za kruhom, jedna potreba. Jer jednostavno ne vide perspektivu i budućnost za sebe, a najmanje za svoju djecu. I to je ono što je problem nama u Imotskom. Jedna velika demografska, stvarno demografska struktura u Republici Hrvatskoj. To pratimo svaki dan, bijela kuga. Ali u Imotskom je to nekako, mislim, možda cijeloj Dalmatinskoj Zagori specifična. Mi imamo obnovljeni škola, gdje imamo samo par učenika. Evo, imali smo, mislim, danas ili jučer u novinama, gdje je u Ričicama samo jedan đak, dvije profesorice ima. Mislim, to je na jedan način katastrofa. Sad je po meni jedan zadnji trenutak, ali stvarno zadnji trenutak, da počnemo razmišljati o ljudima. Lijepo imati dobru cestu, lijepo imati sve ovo, ali ako mi žurno ne budemo ulagali ove ljude koji su ostali, da ih zadržimo unutra, da im omogućimo da privrede, da zarade za sebe i svoju obitelj, budite sigurni da će Imotski doživjeti jedan veliki kolaps. Naime, mladi odlaze, kažete, sa svojim obiteljima i više se ne vraćaju. Što im možete uopće ponuditi? Kažete, ako ja sutra budem izabran ili tako, ne želim obećanja, gdje je perspektiva, gdje je vaša vizija Imotskoga? Imotska vizija Imotskog razvoja. Znači, tu ne treba previše stvarno filozofirati. To sam rekao već malo prije. Imotski ima jezera, Imotski ima rijeku, Imotski ima polje. Na koji način to možete uopće pokrenuti? Evo, bravo. E, to je pitanje. To treba pokrenuti. Na koji način, kojom dinamikom, u kojem opsegu to treba pokrenuti, to je ono što mi danas, znači, stvarno struka trebala odraditi svoj dio posla. Mislim da se to može. Ja ne volim obećavati nešto što nisam siguran da ću napraviti, ali možda pristup prema ljudima koji su nekada davno, pa imamo mi najzadi Todorića, jednog od najbogatijih ljudi u Republici Hrvatskoj, mislim, zašto ne bi pokušali dovesti i njega, ako je on mogao kupiti Belje, da vidimo da li postoji, da li bi on kupio Imotu, da vidimo na način šta mi kao jedinica lokalne samouprave možemo doći ponuditi. Najgore je meni kad vidim nekakve gradonačelnike, načelnike, kaže, mi smo napravili sve, čekamo poduzetnika. Pa ko će doći? Pa neće niko doći. Znači, mi imamo stvarno puno sposobni, pametni, bogati ljudi, radišni i u Hrvatskoj i van Hrvatske. Cilj naš bi trebao biti da ti ljudi nađu sebe, da nađu svoje zadovoljstvo, da ulože u tu rodnu grudu, u ona područja koja su njima interesantna. Ali stvarno bez fige u džepu. Znači, da i ne dočeka možda nekakve klopke, neriješen imovinsko-pravni odnosa, nečega što vidimo da se često događa i puno većim investitorima, da raštimo situaciju prvo sa sobom, u svojoj glavi, šta mi želimo napraviti. Želimo napraviti to, na koji način, koji je vremenski rok. Mislim da su to vrlo jednostavne stvari, sve zavisi po meni od
znanja i namjera. Da. Gospodine Kukavica, mi smo na kraju naše emisije i znači sad smo već raz prošli priču kroz Imotskog, ali kroz sliku oporbe. Pratit ćemo vas i dalje u vašem djelovanju, vašem trudu da nešto pokrenete o Imotskom i što bi rekli svojim sugrađanima da dođu kod vas i pitaju i traže? Pa svakako. Na jedan način mi smo njihov glas. Svi koji imaju na jedan način problema, da li se to tiče grada Imotskog, da li se tiče neki, mogu se sigurno obratiti. Isto tako pozivam sve ljude koji imaju kvalitetne, dobre ideje. Gledajte, izbori su za godinu i 10 mjeseci. Da li ćemo mi ići opet kao lista ili nekom drugom obliku? Sasvim sigurno. I to ćemo vas pratiti, tako? Da, tako. Mi moramo završiti emisiju, mi ćemo pratiti vaš rad. Hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Pratili ste emisiju Aktualno, te vas naravno pozivam da dalje budete uz program Televizije Jadran. Udao nastavak večer, želim uz laku noć.